Pozdrav ekipa, dobrodošli još jednom na ovaj YouTube kanal i još jedan review o tome kako smo kupili jednu stvar za našu radionu. U ovoj priči govorimo o ladičaru, 5 godina garanciju na sav pripadajući alat iznutra. Vrijeme je da otpakujemo ovu kutijicu lagano i da pokažemo zapravo šta je sve unutra i kako to sve zapravo izgleda. Evo vidite ovako na prvu, ovo vam je jedna slikica, zapravo kako izgleda to sve iznutra. Krenemo sa laganim otvaranjem. Jednostavno ovo spasti. Imamo zapravo uvid kako izgleda. Dakle, dobili smo ovdje dva ključa, ključevi ko za bicikli. Dobili smo ovdje nešto u vrećici. Onda jako zanimljivo, prije upotrebe pažljivo počitati uputnu lijeku. Dobili smo zapravo kako koristiti ovaj naš prvoj stranici, to jest na prvoj stranici, ovo je već treća stranica. Na trećoj stranici već imamo točkove, imamo ove dvije. Onda moramo znati šta znače simboli i onda pročitati cijelu knjigu, tako nekada će se valjda uzeti vremena da se pročita knjiga. Nas najviše zanima zapravo ladica. Kao što vidite ovdje sa strane ima taj safety, kao nama trebaju ključevi od bicikla. Morate paziti, ovo vidite kako ključanica kako je, tako i na ključu imate ovaj mali nazubljeni dio. Okrene se, evo ga, otvorimo prvu ladicu lijevo, prvu ladicu smo otvorili, onda zatvorimo ladicu, otvaramo drugu ladicu, folije, dobre folije, treću ladicu, raznobojnih šaraf cigera, veličina, mali imbus, ovo je najbitniji alat. Onda ovdje imamo različite vrste čekića, točnije dvije vrste čekića, jedan malo jači i jedan malo slabiji, a ovdje imamo ključeve koje će nam biti potrebni za svašta. Uključamo petu ladicu, peta ladica, pum, prazno. No, God, please, no, no, no! Evo vidi šta imamo dalje, u još jednoj ladici nemamo ništa, duboka ladica, i u ovoj zadnjoj ladici imamo nešto, a to su vjerojatno gume, točkovi kao što sam rekao, da. Da uzmemo u obzir da smo mi naručili za 263 dijela. Kad sam prebrao ove sve dijelove, tu zapravo i je najveći vagen sa najviše dijelova koji se mogao naručiti, da je original dijelovi od toga. Sve ostale dijelove ćemo staviti već unutra, sad ću vam pokazati to koje. Dakle, ovo sam kupio dodatne dijelove koje ću staviti dvije ladice, jer će mi u predzemlju biti sprejevi, ono ostalo se za čišćenje kao i kod svakog, ajmo reći, nekog mehaničara. Dobili smo ovdje 4 točkića. Evo ga, tu je, sjedim na njemu. Jedino što mi se ne sviđa kod ovog vagena je što u ovu našu zadnju policu nestane pivo. Dakle, pivo ovdje mi nestane jer mi zapinje, se može naslagati cijela gajba piva. Postoje oni koji ne vole piti veliko pivo, pa će si kupiti, ne znam, tipa malu koronicu. Mala koronica stane. Dakle, ljudi moji, ako kupujete ovako šta, morate malo pivo. Dakle, malo pivo maši svagdje, tu ih možete naslagati, evo, jedna stane, a vi koliko tu ih možete naslagati. Dakle, ljudi, ja se samo šalim, nemojte uopće piti nikakav alkohol, ne samo pivo, nego nikakav alkohol. Da se mi vratimo nazad, okrenuli smo ga. Dakle, ljudi, da se vratimo sad na posao. Ovdje, dakle, prva ladica, dakle, druga ladica, treća, četvrta, peta, imamo ovdje šestu i zadnja sedma. Većina vas će se pitati zašto sam stavio ovdje stiropol. Iz razloga zato što su ove sve stvari ovdje tekuće i ako budem radio bit će mi prljave ruke, naravno, i onda kad budem to samo bacio ko što znam, kao što vidite ovdje da je prljavo, ili ovdje na primjer zamrljat će se bez veze kutija. Ovdje imam alat koji mi trenutno nije stao unutra, to su dodatni imbus ključevi.
Ljudi moji, kutica je gotova, spremljena kutije. Eto ljudi, to bi bilo to za ovaj još jedan naš video na YouTube-u. Hvala vam puno na gledanju, bacite neki like, bacite subscribe i šerajte ovaj video ako želite. Lijep pozdrav i uživajte.